780 milijuna ljudi u svijetu nema pristup vodi sigurnoj za piće, iako bi prema procjenama broj ljudi čije pravo na vodu nije ostvareno mogao biti čak 3,5 milijarde. Bez riješenog sustava odvodnje otpadnih voda živi 2,5 milijarde ljudi. Zabrinjavajući su to podaci koje svake godine Ujedinjeni narodi ističu u povodu Svjetskog dana voda. I u Hrvatskoj u dovođenju pitke vode u svako domaćinstvo još imamo dosta posla. Strateški cilj Hrvatske je da do 2020. na sustav javne vodoopskrbe priključimo preko 90% stanovnika, onih od današnjih 80%. To zapravo imamo zadatak da svako naselje veće od 50 stanovnika u svakom naselju osiguramo zdravstveno ispravnu pitku vodu. Evo, tu vidite. Jedni od onih koji muku muče s pitkom vodom su i mještani općine Sikirevci. Apsurdna je to situacija jer upravo njihova općina je jedna od najbogatijih vodom, a s njihove se općine napaja i novi regionalni vodovod Istočne Slavonije. Imam obećanja i u stvari tvrdnje da će za koji dan moći se priključivati na našu vodoopskrbnu mrežu. Znači, za koji dan dobivamo obavijest o mogućnosti priključenja na vodoopskrbnu mrežu u Sikirevcima. Nakon evo dugi niz godina konačno će Sikirevčani početi piti svoju vodu. Ako se i taj problem riješi kako je obećano, u pitanje se dovodi izgradnja odvodnje otpadnih voda. Trebala bi započeti ove godine, a općina bi za projekt samo u 2014. trebala uložiti gotovo nedostižnih 470 tisuća kuna. Iz općine podsjećaju, vodopravni uvjeti pri izgradnji regionalnog vodovoda podrazumijevali su i zaštitu od površinskih i otpadnih voda. I u tim vodopravnim uvjetima stoji da se naše otpadne vode moraju riješiti još tijekom izgradnje crpilišta, što do sada nije učinjeno. I najviše se držim upravo te točke 9 vodopravnih uvjeta koje su upravo izdale Hrvatske vode. Nadam se da će i to potaknuti ove mjerodavne da nam to riješu. Uz apel za pitku vodu dijela stanovništva svijeta, tema ovogodišnjeg Svjetskog dana voda je voda i energija. Smatra se da upravo voda je najveći obnovljivi izvor za proizvodnju energije. U energetici se trenutno koristi tek 8% zahvaćenih količina slatke vode na svjetskoj razini. Stručnjaci predviđaju da će do 2035. količine vode zahvaćene za potrebe energije porasti za 20%, a potrošnja vode za energetske potrebe za 85%. 10.5%.